50% birača zatražilo da se Ustav Republike Hrvatske promijeni i zahvaljujući tome danas u Ustavu imamo brak kao zajednicu žene i muškarca. Pokazalo se da su naša nastojanja oko toga da ukažemo na važnost komplementarnosti muškarca i žene, zajednice u kojoj nastaju djeca, zajednica muškarca i žene i koja donosi novu djecu na svijet i podiže ih, da je izuzetno bitno pitanje u svjetlu onoga što se danas događa u svijetu gdje se tvrdi da tih razlika nema ili da nisu bitne, da je za budućnost djece, mladih i obitelji ova tema izuzetno važna. Mi se nadamo da će sve političke opcije u Hrvatskoj se moći dogovarati na bolji način, na demokratski način oko toga na koji način treba zaštititi brak, obitelj i djecu i psihičko i fizičko zdravlje mladih i djece. U proteklih 10 godina u onim svim dijelovima svijeta gdje je suprotna ideologija od ove koju od istine znanstvene i naravne koju mi zastupamo uzela maha, u porastu su depresije i samoubojstva među mladima i djecom. To je nešto što bi trebalo svakog razumnog natjerati da se pita da li su svi oni koji su neprekidno nametali ideološka rješenja za obitelj u pravu ili u krivu. Mi nemamo sumnje da su u krivu.